Ja sam danas i u svom slobodnom govoru govorio upravo o toj temi. Temelji naše hrvatske države su iznimno važni, iznimno jaki, to je Domovinski rat. Međutim, kada pokušavaš temelje uzdrmati, narušiti najjeftinijim populizmom, onda to nije dobro. Dakle, Domovinski rat je bila prilika hrvatskom narodu koju smo mi iskoristili da ujedinemo hrvatski narod oko jedne teme. Danas čak ni sa one najrigidnije ljevice nećete čuti niti jednu riječ protiv Domovinskog rata. I neke se stvari ne smiju koristiti u političke svrhe za prikupljanje jeftinih političkih bodova. Ja bih volio da taj isti Penava, koji eto sada koristi Vukovar kao jedan najvažniji simbol isključivo za svoj osobni probitak i dobitak, neka istu energiju iskoristi kada Milanović, na primjer, u veću tri navrata to istom HOS-u okreće leđa, baca spomen ploče u smeće i slično. Tu šuti kao zaliven. S druge strane, sa strane vladajuće većine, a ovdje mislim i na Hrvatsku demokršćansku stranku i na najveću stranku HDZ, nikada niti jednu riječ niste čuli koja bi mogla dovesti u pitanje herojsku i važnu ulogu HOS-a u Domovinskom ratu, ali bez obzira na to, bez povoda, pravi se ono što se radi, a što ne valja. Znači, koriste se simboli naše države, a to je Domovinski rat za jeftine političke vodove. Dobro, mislite li da će doći do incidenta, jer je počeo gospodin Vukovac uopće 17. Vukovac, što mislite da je on potezu da to na taj način obježava? Pa mislim da sam već odgovorio. Ja nisam, evo, gospodin Vukovac to radi već dugo vremena, mislim sada, je Penava bio, znaš, koji je bio gradonačelnik, što nije prije reagirao ili ne znam, dakle, ajde da ostane pri onoj izjavi od malo prije, a izjava je iznimno jasna. Postoje neki događaji u povijesti nekog naroda koji su temelji neke države. U temeljima naše države je Domovinski rat, dani kada slavimo u kolovozu, 5. kolovoza, i dani kada se prisjećamo su dani kada se prisjećamo žrtve Vukovara i Škabrnje. U tim danima mi moramo imati jedinstvo hrvatskog naroda i nitko ne smije pokušavati iskoristiti te dane koji su nama najvažniji za jeftine političke bodove. Ostavimo to za 19., 20., 21. Biće vremena.